Lijep pozdrav svima i dobrodošli u novi Gig Jackpot video. Nedavno smo kreirali video o najboljim hrvatskim online kasinima gdje smo spomenuli i Risk Casino. Tamo smo naveli sve njegove zanimljive značajke među kojima se našao i Wheel of Risk. Riječ je o jednoj zanimljivoj pogodnosti za igrače putem koje mogu doći do vrijednih nagrada. Recimo zato nešto više o njemu, kako se može dobiti te koje su zapravo nagrade koje igrači mogu osvojiti. Za početak je važno znati da igrači u Risk Casinu mogu napredovati kroz razine. Igrajući igre i postavljajući uloge, njihov se takozvani power bar puni, a kada se napuni do kraja, igrač će napredovati za jednu razinu. Upravo će tada kao nagradu dobiti i vrtnju na Wheel of Risku koji će se pojaviti u odjeljku nagrada. Igrači će tada moći besplatno zavrtjeti taj Wheel of Risk, a kao u igri kola sreće dobit će jednu od nagrada na kojoj se kolo zaustavi. Nagrade koje igrači mogu osvojiti su pravi novac, cashback, dupla brzina napredovanja kroz razine, besplatne vrtnje te najvrijednija nagrada od svih jackpot dobitak. Besplatne vrtnje se pritom mogu dobiti na razne načine. One mogu biti obične te će u njima ulog uglavnom biti oko nekog minimuma, super vrtnje u kojima će ulog biti 8 kuna po vrtnji te mega vrtnje u kojima će ulog biti čak 24 kune po vrtnji. Osim klasičnog Wheel of Riska, postoje još dvije vrste takozvanih wheelova koje igrači mogu osvojiti. To su Extra Wheel i Super Wheel of Risk. Kada igrač po prvi puta u danu napreduje kroz jednu razinu i osvoji standardni Wheel of Risk, osvojit će i ovaj Extra Wheel koji će moći iskoristiti 24 sata kasnije. Njega se može osvojiti samo jednom u danu. Super Wheel je wheel na kojem će se prvenstveno naći puno vrijednije nagrade, ali njega se može osvojiti prvi put tek na 5. razini. Zatim će doći na 10. razini i svakih idućih 10 razina. Sa sigurnošću možemo reći da niti jedan online kasino u Hrvatskoj nema ovakav koncept nagrađivanja svojih igrača i zato smatramo da je Risk Casino uz svoj Wheel of Risk sjajan izbor za ljubitelje igranja kasino igara. Ako dosad niste imali priliku zavrtjeti ga, nadam se da ste naučili kako funkcionira i da ste pronašli ovaj video zanimljivim. Ako je to uistinu bio slučaj, pozvao bih vas da se besplatno pretplatite na ovaj kanal jer vam redovno donosimo ovakve i slične sadržaje. Za sada vam mogu još poželjeti puno sreće za najdražim kasino igrama te vas podsjetiti da u svakom trenutku igrate odgovorno. Pozdrav do idućeg videa.